Što zapravo znači osiguranje imovine? Možda biste osiguranje imovine voljeli zamisliti poput nekog gigantskog štita koji će vašu imovinu štititi od svih opasnosti. I mi bismo to voljeli. No, nažalost, stvarnost je takva da se nezgode i štete mogu dogoditi svima, osiguranicima i onima bez osiguranja. Pa zašto onda uopće osiguravati imovinu? Uzmimo ekstremni primjer. Vaš dom zahvati požar i u potpunosti ga uništi. Ako nemate osiguranje, štetu ćete morati platiti iz vlastitog džepa. Mnogi nemaju toliku veliku količinu novca na raspolaganju, pa će se uz pretrpljenu štetu i stres još morati i zaduživati ili krpati kako znaju i umiju. Uz osiguranje imovine, osiguravajuća kuća nadoknadit će trošak obnove vaše kuće od nacrta do izgradnje. U skladu s uvjetima osiguranja, naravno, i sve će biti kao i prije požara. Da, stvarno je tako. Kada osiguravate imovinu, ona se osigurava na iznos novonabavne vrijednosti. Također, osiguranjem stvari vaše kućanstva i električnih uređaja, sigurni ste od štete koju bi vam, na primjer, mogli nanijeti provalnici za vrijeme vašeg izbivanja iz kuće, za vrijeme godišnjeg odmora ili izleta. Osiguranje će pokriti nabavku novih stvari, jednake vrste i kvalitete. A uz policu osiguranja domaćinstva možete dobiti i osiguranje od privatne odgovornosti. Ono će vas spasiti od neočekivanih troškova poput zalijevanja prijateljevog skupocjenog tepiha crnim vinom. Uz osiguranje od privatne odgovornosti lako ćete nadoknaditi štetu, čak i kada prijatelj kaže da nema veze. Nezgode i štete se događaju i ne možemo vašu teško stečenu imovinu zaštititi od njih koliko god bismo voljeli, ali možemo zaštititi vas od financijskog sloma u slučaju da se dogode. Zato osigurajte imovinu i zaštitite sebe.